Bok, ja sam Nikolina, radim u Aurodomusu kao prodajni savjetnik i unapređivač već 9 godina. Kad sam se zaposlila u Aurodomusu, počela sam sa radom u poslovnici kao djelatnik za otkup zlata. Moji zadaci obuhvaćaju sve od samog susreta sa klijentom, procjene zlata, te sve popratne dokumentacije koje se moraju obaviti kada se realizira otkup. Omiljeni mi je zadatak navesti klijenta da razmišlja o ulaganju u investicijsko zlato. Najmrskiji zadatak mi je popisivanje tablica. Kada drugi čuje da ja radim u Aurodomus, prvo pitanje im je kolika je cijena zlata. Trebali bi se pridružiti Aurodomus timu zato što smo tu jedni za druge, zato što tu pomažemo jedni drugima, možemo si skuhati kavu, popričati i riješiti sve probleme koje nas muče. Pridružite nam se, imat ćete zagarantirano najbolje kolege i prijatelje za cijeli život.